Da bi vam se u videu pokazali željeni titlovi i jezik, morate ih sami uključiti opcijama videa na YouTube. ...450 grama glatkog brašna, prstohvat soli, 100 grama šećera, 1 vanil šećer, standardni paketić praška za pecivo, inače predviđen za 500 grama brašna. Opcija po želji, ako imate i volite, ribana korica pola limuna. Dva jaja, 100 grama kiselog vrhnja, 200 grama maslaca, spremiti zamotano u hladnjak sat vremena. 3 decilitra vode, 400 do 500 grama očišćenih višanja. Mogu zamrznute, koje sam ja stavio, a mogu i svježe. U 2 decilitra hladne vode dodati 100 grama kukuruznog škroba ili gustine. Dobro otopiti u vodi da nema grudica. 150 grama šećera, opcionalno i po ukusu 1 velika žlica ruma, 1 vanil šećer. Zakuhati na srednje jakoj vatri i sada pasirati narednih nekoliko minuta, oko 2-3 minute. Kuhati narednih 20 minuta na srednje jakoj vatri uz česta miješanja. Maknuti s vatre i ostaviti da tako stoji do upotrebe. Ako ste sve napravili kako treba, ukupna količina tijesta bi trebala biti nešto manja od 1 kg. Podijeliti na 3 jednaka dijela. Lim 35 x 20 cm, premazati s malo maslaca i pobrašniti. Višak brašna otresti. Tijesto odmotati na lim i poravnati. Ravnomjerno posuda probušiti sa vilicom. Sada je mlako. Dodati polovicu nadjeva sa višnjama preko prvog dijela tijesta. Ponoviti isto i sa drugim dijelom tijesta. Završiti sa posljednjim dijelom tijesta. Peći na 170 stupnjeva sa uključenim ventilatorom narednih pola sata. Nakon 15 minuta okrenuti lim kako bi se pita bolje i ravnomjernije ispekla. Ako ćete peći bez ventilatora, u tom slučaju peći također pola sata, ali na negdje 175 stupnjeva. Okrenuti kako bi kasnije pita bila ravnija i vizualno ljepša. Ohladiti barem pola sata i poslužiti. Šećer u prahu. Ispod svakog mog videa na YouTube-u je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji nisu stali u videu.